Programom usavršavanja menadžera ili Puma, kako ga se skraćeno i popularno zove, i ove će se godine dati prilika poduzetnicima i nadaranim studentima za edukaciju i stručno usavršavanje. U Brodsko-posavskoj županiji ovo sufinanciranje u vrijeme krize i recesije također vide kao jedan od putova ka oporavku. Mislim da u stvari osposobljavanje menadžera je jedna od najbitnijih stvari u današnja vremena. Ja se ovom prigodom zahvaljujem i gospodinu Jakeliću, naravno Hrvatskoj udrugi poslodavaca i svim drugim polaznicima, prije svega, jel, što u stvari i pohađaju ove seminare koje ima oko 10 godina i na kraju krajeva ljudima je skupa koje su omogućili da se oni održe. Vrijednost ugovora na godišnjoj razini 50.000 kuna i sigurno je da za tih uloženih 50.000 kuna dobijamo daleko više. Naime, polaznicima se omogući 10 seminara godišnje s aktualnim temama i kvalitetnim predavačima iz područja poduzetništva i menadžmenta u poduzetništvu. Drugi čovjek Hupa ističe ulaganje u znanje zaposlenih neosporno otvara nove perspektive. Vrlo često se prigovara kako bez obzira na ta ulaganja imamo skromne rezultate. Dakle, to su neka dugoročna ulaganja u ljude i naravno da će se to kroz godine pokazati. Ovdje sam upravo spomenuo jedan primjer kako sam susreo vaše sugrađane sa Fakulteta strojarstva u nekim našim vrlo značajnim i perspektivnim kompanijama koja posluju u sustavu globalne kompanije i koji su prepoznati kao vrhunski stručnjaci. Dakle, to su bili mladi ljudi kada su kretali, no međutim sada su nosioci tog razvoja i te proizvodnje u toj tvrtci. Poduzetnici hvale ovaj program. Pored dugotrajnih pozitivnih učinaka ističu da mnoga usvojena znanja mogu odmah primjenjivati u svom poslovanju. Recimo, mi imamo srednju ili malu tvrtku, ne znam u koju kategoriju, možda više mala tvrtka. Mi u toj firmi ne možemo zapošljavati pravnika i stručnog nekakvog poreznog savjetnika i sve, a ovdje dobijemo kontakte upravo sa takvim ljudima i takve teme koje su apsolutno primjenjive u praksi su obrađene. Tako da stvarno mislim možete odmah imati benefit od toga. Ono za čime poslodavci koji koriste te benefite žale je veći broj kolega koji će ih koristiti. Ja osobno nisam zadovoljan sa brojem, koliko je županija velika, broj mora biti polaznika daleko veći, jer puno je više poduzetnika. Znači, jedno te isti ljudi se dolaze i vraćaju, tako da bi po mom mišljenju trebalo raditi s ove strane, i od strane županije i od strane Hrvatske udruge poslodavaca, a da se reklamira, da se promidžba pravi oko tog predavanja, jako su kvalitetne i korisne. A mislim da svako danas treba se uhvatiti malo u koštac sa znanjem i da možemo odgovoriti nekim svjetskim izazovima i samo cijeloj Europskoj zajednici smo se našli. Trendovi se ipak mijenjaju, pa se tako posljednjih godina bilježi porast broja polaznika. Kroz neke od aktivnosti iz programa usavršavanja menadžera u ovih 8 godina provedbe prošlo ih je ukupno 1126. Samo u prošloj godini 186, a nova prilika već je tu.